Mostar je, kao što vidite, danas ponovo u dimu. Naime, jutro su muslimanske snage izvršile do sada najširu agresiju na grad. Napale su najprije vojarnu HVO Tihomir Mišić, a potom i položaje postrojbi HVO u Bijelom polju. Istodobno pokušali su i pješački proboj crta razgraničenja u gradu. Ovo su kadrovi snimljeni danas u bolnici. Ima dosta ranjenih i civila. Također ima i poginuli. Zapovjednik operativne zone jugoistočne Hercegovine Mića Lasić je u današnjem priopćenju istakao da su snage HVO-a zbog aktivne obrane bile primorane napustiti neke položaje na sjevernim prilazom Mostaru, kao i vojarnu Tihomir Mišić. Prekupiravanje na novu crtu obrane, ističe zapovjednik Lasić, snage HVO-a ojačale su svoj strateški položaj i efikasniju obranu hrvatskog pučanstva u gradu. Inače, napad muslimanskih snaga započeo je jutros izdajom pripadnika muslimanske narodnosti koji su se do sada nalazili i borili u postrojbama HVO-a, kaže se u priopćenju. Zapovjednik Lasić uputio je vojsku španjolskom bataljuna UNPROFOR-a prosvjed i prigovor, što ništa nisu preduzimali usprkos svakodnevnim upozorenjima od strane HVO-a da muslimanske postrojbe pripremaju nove napade. A što UNPROFOR stvarno radi, treba li bolja ilustracija od ovog jutrošnjeg snimka u Mostaru. U povodu muslimanske agresije, predsjednik HVO-a dr. Jadranko Prlić i predstojnik odjela obrane Bruno Stojić obratili su se danas hrvatskom narodu proglasom u kojem stoji, citiram: "Scenarij muslimanskog napada isti kao i u Travniku, Kaknju, Vitezu. Braćo Hrvati", kaže se dalje u proglasu, "ujedinimo sve naše snage iz cijele Herceg Bosne radi zaustavljanja muslimanske agresije. Hrvati Širokog, Posušja, Čitluka, Gruda, Livna, Tomislava, Čapljine, Ljubuškog Stoca, Mostar je bio i ostao hrvatski grad. I međunarodni čimbenici su ga predodredili za glavni grad svih hrvatskih prostora u Bosni i Hercegovini. Nova muslimanska agresija na Mostar uvjetuje i promjenu ponašanja i djelovanja vojnog i civilnog ustroja na ovim prostorima", kaže se zatim u proglasu. Sukladno tome, predstojnik odjela obrane Bruno Stojić izdaje i sljedeću zapovijed: "Svi vojni obveznici Herceg Bosne, bez obzira gdje se trenutno nalaze, moraju se odmah javiti matičnim uredima u općini, odnosno u svoje postrojbe u roku od 24 sata. Uvodi se policijski sat u svim općinama Hrvatske zajednice Herceg Bosne od 21 do 6 sati ujutro, a u Mostaru od 20 sati. Načelnik glavnog stožera general Milivoj Petković uputio je javno pismo Filipu Morilonu u kojem ga uz informaciju o agresiji izvješćuje i da je to logičan slijed ofenzivnih muslimanskih akcija, jer muslimansko vojstvo hoće agresijom na hrvatske prostore da osigura izlaz na more. Agresija muslimanskih snaga nastavljena je i u Srednjoj Bosni, u Žepču posebno.